Kao predsjednik Matice Hrvatske sa nama je gospodin Gotovac, također vrlo poznato ime u članstvu Društva hrvatskih književnika. Ja vas volim i ja se s vama ponosim. I kada bih trebao birati da li ću s vama umrijeti ili sa ovim strašilima živjeti, izabrao bi smrt. Jer davno već u ovom svijetu postoji jedan divni stih jednog velikog pjesnika koji kaže: "Umna vari se umiralo od srama." Mi Hrvati, kada ne bi imali ovo dostojanstvo i kada ne bi imali ovu ljubav, mi bi umirali od srama, ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva ni ljubavi. Kada bi generali imali obitelj, kada bi generali imali djecu, kada bi generali imali bližnje, onda nikada ne bi zasjeli u ovoj zgradi. Ali generali nemaju djecu, ja vas uvjeravam, jer onaj ko tuđu djecu ubija, nema djece. Jer ovaj ko tuđe majke ucvinjuje, nema majke. Jer ovaj ko ruši tuđe domove, nema doma. I oni moraju znati da na ovoj zemlji za njih nema ni majka, ni djece, ni doma. Umrijet će u pustoši svog mrtvog srca. Sramit će ih se njihova djeca, jer nisu im bili očevi. Sramit će ih se njihove žene, jer su bili ubojice tuđe djece. Sramit će ih se njihove obitelji, jer su uništavali tuđe obitelji. Stojimo ovdje, dragi Zagrepčani, znate li pred kojom zgradom? Pred Hrvatskim radišom, sazidanim da bi hrvatski đaci i sirotinja se školovala, da bi Hrvatska napredovala, da bi Hrvatska bila moderna nacija. Tu zgradu su gradili najhrabriji i najsiromašniji Hrvati, da bi Hrvatska bila dostojna Evrope. A tko je u njoj sada? Ostaci komunizma, ubojice hrvatskog naroda. Oni imaju obraza da zaposjevši naše svete zgrade, naše zadužbine, govore o svom posjedu u Hrvatskoj. Oni nam prijete da će uzeti ono što je njihovo. Oni nam govore da će odlazeći ostaviti iza sebe pustoš. Pa mi znamo da će se vratiti jedino s onim što će ukrasti, jer nikada drugo ništa nisu ni imali. Sve što imaju, sve što jedu, sve što piju, sve što oblače, vaše je. Vi to plaćate, vi za to radite, vi za to stradate. Oni će, kažu, ukrasti. A pitam tu gospodu, a gdje su oni to stekli bogatstvo koje je Hrvatska stjecala 1000 godina? Neka nam ispripovjedaju gdje su to njihovi gradovi stari 1000 godina, gdje su to njihovi dvorci, gdje su to njihove palače, gdje je to njihovo blago koje mi ovdje imamo i koje prijete da će nam uništiti. Neka unište svoje, ali lako im je, ne trebaju uništavati, jer ništa od toga ni nemaju. Ono što oni žele, zapamtite dobro,
žele nas izjednačiti sa sobom, želi da budemo divlji kao oni, želi da nemamo ništa kao oni, žele da budemo ubojice kao oni, žele da nemamo morala kao oni, želi da sjedimo u tuđim domovima i u tuđim gradovima kao oni. Nama to ne treba. Mi imamo svoju domovinu, mi imamo svoje gradove, mi imamo svoju kulturu, mi imamo svoju naciju. Neka odlaze odale. Molim vas lijepo, kakvi su to ljudi, ako smijemo govoriti uopće o ljudima, koji sjede u tuđim kućama, koji se griju na tuđim ognjištima, koji žive u tuđim zgradama, koji uživaju tuđi novac i tuđi kruh i u